Dragi Humansi, bok, ja sam Ivona. Mogli ste me već vidjeti na kavici sa Sarom. Službeni sam coach za Q. Dolazim iz tvrtke Edukator ID i rekla bi da je ID priča koja me prati cijeli život. Što znači ID i što ćemo mi raditi s vama? Pa prvo, najbolje da vam to pokažem simbolički. Mi se bavimo s tim da gledamo svaku osobu i svakog zaposlenika kao jedinstvenu osobu koja ima svoje potencijale i talente. Ovo je Filip, ovo je Dado. Koja je bila moja uloga prije godinu dana, bavili smo se sa potencijalima uprave i menadžmenta i onda se cijela priča počela spuštati i naš zadatak je da nađemo skrivene potencijale u vama i da radimo na to da oni budu njegovani. A što to znači? To znači ovo. Neki od nas su već velike biljčice, a neki su mali. Ali svaka biljka ima sjeme koje ima potencijal za rast. Sve edukacije koje ćete prolaziti s nama radit će na tome da vaši potencijali propupaju i da u konačnici budete jedan bogati vrt, Q vrt, pun lijepih i jedinstvenih humana. Zadnja stvar koju bih rekla je da smo stručnjaci, Edukator ID grupa je stručnjak za identitet pojedinca, identitet organizacije. Bavimo se otkrivanjem i razvojem talenata i organizacijskim razvojem. Raduje me što ćemo i dalje surađivati zajedno, a sada krećem u potragu za novim biljčicama u Q. A sada ID Team. Pozdrav svima, ja sam Ivan. Ja sam Monika. I mi ćemo biti treneri u Q. Radit ćemo s vama na teme komunikacije i feedbacka uskoro već u 5. i 6. mjesecu. Uvijek neiscrpna tema, radit ćemo na self-awarenessu i prolazit ćemo konkretne alate kao što su Gallup. Tako da vidimo se brzo. Uskoro ćemo otkriti vaše talente, tako da pripremite se. Moje ime je Renata i također sam coach za Core Team. Inače sam u ID timu dežurni psiho. Bok Sara. Bokić. Čuj, ajde samo da vidimo šta naše humane čeka u sljedećem periodu, gdje ćemo se educirati. Pa evo, čeka ih čisto zlato. Imam ovdje jednu dasku, ti ćeš vidjeti sad, evo uključit ću ti kameru. I ako bih mogla opisati sa jednom rečenicom Q, onda će biti ova. Do one thing at a time and do it well. To je Q. I to je to. Pazite, sad ja moram držati tu dasku zato da bi mogla taj tempo pratiti. Onda kad nisam dobra se roknem po glavi. Dobrodošli u Virtograd. ID grupa, osim što se bavi otkrivanjem i razvojem talenata odraslih, bavimo se otkrivanjem i razvojem talenata djece i mladih. U tom kontekstu Renata će vam prenijeti što vas čeka. Ako želite s nama razvijati talente svoje djece, obratite se vašoj Marijani i dođite se družiti s nama. A kad mislite da radim, zapravo sjedim na terasi, slušam vas, savjetujem, jedem kokice. Sada jedan privatan detalj, ovo možda niti dečki ne znaju, evo u slobodno vrijeme, obično petkom, postoji moja art večer. Tada sam umjetnica, osoba koja se zadubi u svoje dubine i promišlja malo o svim stvarima koje sam tijekom tjedna doživjela i onda to pretačem u pjesmu. Cijeli život se bavim glazbom, pjevanjem, skladanjem, pisanjem tekstova i dan danas sam zadržala taj interes. Dugo sam se borila i na kraju sam u 40. godini izdala album. To je tajna. Ono što je važno je, evo, želim vas potaknuti da nađete svoj interes, nešto što vas veseli u privatno vrijeme, jer kad vas jedno područje potroši, onda na neki način možete skupiti energiju i napuni baterije u drugom. Pa evo, glazba i umjetnost su ono zbog čega dolazim vesela i nasmijana na vaše coachinge. Dragi humani, vidimo se u našem uredu u Maksimiru na dobroj edukaciji i na našoj terasici sa super kavicom i kokicama. Pozdravlja vas ID Team. Bog! Jeste li spremni za poljetanje? Nije mi uspjelo. Vidimo se!